Na 650 metara nadmorske visine u Zadarskom zaleđu kameni ledenjak. Čudo u Medviđi najprije su obilazili planinari, a sada i sve više turista koji dolaze na obližnje seosko imanje. Vlasnici su odlučili živjeti u kršu Bukovice, ali i ljepote prirode podijeliti s turistima. Posjetila ih je i naša Nikolina Radić. Kameni ledenjak dug oko 350 metara ispod brda Kunovac oduvijek je fascinirao svojim misterioznim izgledom. Ovo je najprije bila planinarska ruta, evo sada nas otkrivaju i turisti. Drago mi je da ljudi dolaze, ovo je moj kraj i drago mi je da ljudi primjećuju ljepote moga sela i moje Medviđe. Studija Ministarstva zaštite okoliša o nastanku ovog geološkog fenomena trebala bi biti osnova da sada zaštićeni prirodni krajobraz, o kojem su se uvijek pričale legende, postane geološki park. Mještani kažu da postoji legenda prema kojoj je Bog želio pomoći ljudima koji žive na ovom području koje je ljeti izrazito vruće i nema vode, tako što im je napravio rupe u kamenju u kojima se zadržavala voda. A onda je vrag vidio da ljudima dobro ide, pa je noktom izrezbario sav ovaj kamen i napravio pukotine. Serviser klima uređaja porijeklom iz Medviđe s obitelji se iz Zadra vratio na djedovinu prije 4,5 godine. Odlučili su stvoriti dom u stoljetnoj kamenoj kući, ali se i baviti seoskim turizmom. Ovo se u našem kraju zove Vatrenica. Znači tu se prije, to je bila i kuhinja i dnevni boravak, tu se i živilo i kuhalo, čak se i spavalo. Ovo je znači ognjište i tu je i ognjište, znači to je bio temelj kuće. Vatrenica bake Janje omiljeno je mjesto na imanju i svim njihovim gostima. Ne peku ih oči od dima? Peku ih oči, ali on to ne može doživjeti nigdje drugo. Pronalaze ih turisti iz cijelog svijeta, da oporu Bukovicu zapamte kao toplu, pobrine se Goranova supruga Katica. Dočekamo ih sa domaćim proizvodima, napravimo im peku, bude masudice, recimo ove godine svi gosti bili sa 5-6 rodica, ja napravim palačinke, uštipke, neku domaću deliciju. Oboje su planinari, pa je život u prirodi i u blizini Velebita za njih ostvarenje sna. Mir, daleko manja užurbanost, iako putujem svaki dan za Zadar što tiče rada, ali kad bi morao i odmarati u nekome užurbanome gradu, to stvarno se ne bi ugodno osjeća. Jednostavno živim onako kako sam od ovih htjela. Lipo mi je. Ne bi mijenjala ovo sad, kako sad razmišljam, kako sad osjećam, ne bi mijenjala za ništa drugo na ovom svijetu. 6-godišnji Lovro ide u vrtić u Benkovcu, a dogodine će u školu u susjednom selu. Kod kuće mu ne nedostaje četveronožnih prijatelja. Igrati se sa životinjama. S kojim životinjama se igraš? Koje su tvoje životinje? Pa sa Ronom. I kako se zoveš druga životinja? Dora. Dora. I Hrčak mi je umra. Katuše vjeruju da su sinu omogućili bezbrižno odrastanje na selu gdje se, smatraju, može itekako ugodno i lijepo živjeti.